šta su emocije? Emocije isto možemo ih se sjetiti, tako? Možemo se sjetiti ljubavi prije 20 godina, straha od jučer, tjeskobe od prije 5 minuta i tako dalje. Dakle, to su isto memorije. Memorije čega? Naprimjer, kad bi ja sad izvadio gumenu zmiju i bez najave bacim ovako na stol, što bi se dogodilo u vašim tijelima? Neugodno. Šok. Koja bi to kemikalija bila prisutna u tijelu najviše? Adrenalin, tako. On se luči iz nadpobrežne žlijezde. I on se luči kako god naš um percipira opasnost. Opasnost ne mora biti realna. Ali ako um zaključi, ups, ovo bi mogla biti opasnost, tijelo automatski reagira, lučeći određene kemikalije, tako da se na nama može vidjeti tjelesna reakcija. Inače, kad ne bi bilo lučenja kemikalija, mi bi u glavi rekli, opasnost, ali se ne bi uopće maknuli. Tako bi došli na cestu ili na prugu i rekli, evo vlak ide, sad će me zgaziti, sad ću umrijeti i ništa. Ništa nas ne bi bolo. A ovako, i onda zapravo reagiramo, neki ljudi će pasti sa stolice, bez svoje volje zapravo. Tijelo da gasi i jednostavno sve skače. I to je zaštitni mehanizam, naravno. Dobro je na taj način imati pravilnu asocijaciju misli i kemijskih lučenja. Tako da možemo sebi spasiti život, zaštititi svoje tijelo, tijelo djece. Zamislite da vam dijete ide prema balkonu koji nema ogradu. A vi imate osjećaj ljubavi u tijelu, umjesto straha. Što bi se dogodilo? Ne bi na vrijeme reagirali, najvjerovatnije. A onako strah nas upode, mi se skočimo i rušimo sve oko sebe